Da svi ljudi,
Mučeničke smrti. Nisu imali apostoli tu hrabrost
javnost prije silaska Duha Svetoga na njih na 50. Ovo što se danas dogodilo u našoj crkvi u Korenici je upravo ono što se dogodilo apostolima prije više od 2000 godina. Dragi kristovici, želim da budete otvoreni Duhu Svetome. Neka uđe Duh Sveti u vaš život i postavite poput apostola hrabri svjedočenju Krista i onog znamena križa kojeg je Isus učinio na vašem čelu. Neka vas Duh Sveti osposobi da imate hrabrost i snage svjedočiti o velikoj ljubavi i spasnostnom križu Gospodina našega Isusa Krista. A mi, svi nazočni, od nas roditelja do roditelja kumova i drugih ovdje nazočni, molit ćemo se za vas da nikada ne zaboravite ovaj dan da ste primili dar s neba, Duha Svetoga. Ja sam svake godine pokušao vjernicima uputiti jedan